Cijenjeni gledatelji, dobro večer vam želimo. Ovo je još jedno izdanje emisije Motrišta na hrvatskom jeziku koju proizvodi i priprema udruga novinara Kroinfo, a u okviru Hrvatske panorame. Večeras sa nama u gostima, još jednom, ovo je drugi put, gospodin Slaven Bačić, predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća. Ja vam želim dobrodošlicu u našu emisiju. Želimo se osvrnuti zapravo, a uz vašu pomoć, na godinu koja je i za nas, sada već možemo slobodno reći, osvrnuti se malo na godinu koja je bila, rekao bih, dosta intenzivna i burna. Vi to u svakom slučaju bolje znate od nas, sudjelovali ste u mnogim, mnogim događanjima koje su vezane za hrvatsku zajednicu. Ja bih na početku krenuo od onoga što je najaktualnije i najsvježije. Dakle, imamo tu rad na akcijskom planu, a u okviru poglavlja, pregovaračkog poglavlja broj 23, a tiče se manjina, a tiče se tu malo i medija. Dakle, pa ja bih prvo krenuo od opće stvari, od onoga kako se gleda na taj akcijski plan. Ne zna se mnogo o njemu, pa evo sad je prilika da nešto kažemo o tome, a poslije ćemo se malo osvrnuti i na medije. Ali najprije o tom akcijskom planu, evo. Da, taj akcijski plan je možda ovako birokratski, šematski, nije baš uvijek razumljiv za svakoga, ali ukoliko se malo udubi netko u to, onda može vidjeti o čemu se radi. Znači, ukupno ima 35 pregovaračkih poglavlja Srbije, za nas je najvažnije poglavlje 23, osnovna ljudska prava i slobode. I u tom poglavlju 23, jedan mali dio se recimo odnosi na nacionalne manjine i recimo na Rome. E sad, budući da u Evropskoj komisiji nisu bili zadovoljni rješenjima koje je Srbija, inače mislim da ukupno tri nacrta ima, a tri puta je vraćana, još je treći nacrt, tri puta usuglašavan se sa Evropskom komisijom, naloženo je Srbiji da napravi poseban akcijski plan za nacionalne manjine. Znači da ono što je u tom velikom akcijskom planu za 23 nije dovoljno, nego treba nastaviti raditi i znači razraditi taj problem pitanja ostvarivanja prava nacionalnih manjina. Kada je riječ o ostvarivanju tih nacionalnih manjina, mi se stalno susrećemo sa nekakvim, da kažemo, zaprekama, preprekama, taj put nije ni prav, ni lak. Jesu li nacionalne manjine neka kočnica u evropskom putu Srbije i uopće, ili u čemu se to radi, mislim? Mi smo imali jednu burnu raspravu na posljednjem sastanku te posebne radne skupine, onda je nazočila među ostalim i Tanja Miščević, gdje smo, a dan prije toga koordinacija nacionalnog vijeća je zauzela vrlo oštra stajališta u tom smislu da se vlasti nas uopće ne doživljaju bilo kao kakve partnere, da pače više kao neprijatelje, kao kočnicu, a upravo smo mi najveći promedju, najvećim promotorima ulaska Srbije u Evropsku uniju. Kažem, postoji, čini mi se, kod jednog dijela vlasti taj ne veš previše dobrohotan odnos prema manjinama i onda tu nastaju problemi. Zbog čega je taj nedobrohotan odnos? Ja iskreno ne mogu to najbolje razumijeti. Ako pogledate Hrvatsku, Hrvatska je, dakle da kažem, temu sa manjinama riješila na jedan način, a to je bio i uvjet za ulazak u Evropsku uniju. Zašto bi manjine u Srbiji bile problem, mislim? Pa vidite, Hrvatska je recimo znači prvi nacrt akcijskog plana za poglavlje 23 jeste usvojen. Oni su dobili svojedobno zadaću da naprave akcijski plan za provedbu, kod njih je to ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, i s prvoga je prošao. Ovdje je ono što je meni zanimljivo u svemu tome, što se rijetko kada desilo, da su nacionalne manjine na koordinaciji nacionalnih vijeća i na sastancima bile iznimno jedinstvene u svojim, ne mogu reći, zahtjevima. Jer ukoliko se radi o ukidanju lokalnih elektroničkih medija, pa ukoliko ti mediji proizvode programe na manjinskim jezicima, onda zasigurno su sve manjinske zajednice zainteresirane da se taj problem riješi. Nije sporno da će biti ukinuti taj program, ali da vidimo koji je način, modalitet rješavanja toga da ne dođe do smanjivanja stečenih prava. Međutim, upravo na tome su iz Ministarstva kulture i informiranja pokazali da uopće nemaju sluha. Koje smo god mi predloge predlagali, oni su rekli da to već u zakonu, kada smo mi rekli hajde da to konkretiziramo, i sad kaže to ne može, i uglavnom vrtili smo se kao pas koji juri vlastiti rep.
Dobro, i ja ne vjerujem da je tu reč o nekoj velikoj količini novca, dakle država ima obvezu još uvijek prema zakonu i ustavu financirati provođenje garantiranih zajamčenih manjinskih prava, ali ne vjerujem da je tu reč o nekom velikom novcu, zapravo znam da nije, pa evo, dakle ja i dalje tragam za razlogom. Pa teško je, kažem, ja bi prije svega, meni se čini da tu ima postoji jedan temeljni razlog, a to je nerazumijevanje manjina u Beogradu. Znači, mi ovakav problem nikada nemamo sa nekim u Novome Sadu. Znači, u Novome Sadu, recimo, kada imate natječaje vezane za kulturu, za informisanje, koje se tiču manjina, pokrajinska tajništva, ministarstva, redovito prihvataju ta mišljenja. Međutim, Ministarstvo kulture i informiranja smatra da predlog ili mišljenje ništa ne znači, nego da postoje njihove stručne povjerenstva koja će odlučivati koji su programi za pojedine nacionalne manjine najbolji. Što je za mene absurdno, jer ako netko zna što je za neku manjinu najbolje, onda je to ta manjina. Naravno, može to biti i korigirano, ukoliko oni smatraju, to onda mora biti i obrazloženo zašto je korigirano. Znači, bojim se da je u pitanju jedan prilazak manjinama koji jer generalno gledano i u Beogradu se o manjinama vrlo, vrlo malo zna, pogotovo o manjinama u Vojvodini. Nedavno je bio zamjenik direktora ureda za, ja se ispričavam, ne mogu sad ovoga trenutka, pučkog pravobranitelja, dakle, djelomice sam prisustvovao razgovoru, oni su zapravo došli pitati što je to što se može popraviti sprem odnosa, zapravo oko odnosa sprem nacionalnih manjina, hoće li tu biti nekakve akcije? Pa, njihov je cilj bio pred predstojeće izmene zakona o nacionalnim većima nacionalnih manjina napraviti jednu anketu i izaći sa predlozima u kom smjeru službeno kao pučki pravobranitelj u kom smjeru ići sa izmjenama zakona. Znači, čitav problem sa akcijskim planom jeste da je s jedne strane on prilično uopćena kategorija, recimo ne kaže se obavezno je ministarstvo tiskati, obavezati sredstva tiskanja udžbenika, nego obavezno je ostvariti dostupnost udžbenika na manjinskim jezicima. I često su u pitanju ti pokazatelji nemjerljivi. Mi smo uvijek insistirali na mjerljivim pokazateljima. Primjerice, jedna od najspornijih točaka jeste bila demokratska participacija, političko predstavljanje. I mislim da to je zaista važna stvar, jer su manjine bez autentičnih predstavnika na mjestima gdje se politički odlučuje, zaista se osjećaju skrajno u to društvo. Ukoliko imaju vlastitoga predstavnika u nacionalnom parlamentu, pokrajinskom parlamentu, znači autentičnog vlastitog predstavnika, biran po modelu, recimo, garantiranih mandata, kako postoje u Sloveniji, Hrvatskoj, Kosovu, Rumunjskoj i tako dalje, mislimo da će to doprineti integraciji manjine u društvo. Međutim, kad smo tu smo, primjerice, država insistirala isključivo na jednoj uporednoj analizi kako se manjine predstavljaju u parlamentima regije i kada pronađu taj model da ga dostave radnoj skupini. Mi smo uspjeli još izdejstvovati da to mora slijediti i promjena iz normativnog okvira, znači zakona i ustava. Međutim, nismo se složili po pitanju koji rezultat je mjerljiv. Oni su tražili da to bude pozitivno mišljenje savjetodavnog komiteta koji prati primjenu okvirne konvencije zaštite manjina. Međutim, mi smo tražili, odnosno konkretno moje jedino mišljenje izdvojeno bilo, da jedini mjerljivi rezultat može biti broj zastupnika koji je izabran po tom novom modelu. Kažem, sad tu nastaje, tu su to i razne, ja bih rekao, često ta neodređenost u tome otvara mogućnost za različita tumačenja, a kažem, ključno je, znači ovo imamo prigodu sada i nikada više, javnu raspravu koja iznimno kratko traje 10 dana za taj akcijski plan, da se dostave predlozi, jer u sredu 23. imamo sastanak radne skupine koja će te predloge razmatrati. Tako da koristim prigodu da zaista pozovem sve pripadnike Hrvatske zajednice, sve institucije, organizacije, ustanove, da svoje primjedbe dostave Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Korisno bi bilo i nama da bi se mi mogli pripremiti za
za tu sjednicu. Da, dakle, nije riječ ni o kakvoj pristranosti, to ovo su činjenice o kojima govorimo. Dakle, ukoliko bi neko pokušao izaći s nekakvim argumentom preći, evo vi stalno imate nekakve primjedbe, dakle, ovo o čemu govorimo su činjenice, to nije viđenje, niti mišljenje, ni vaše, ni moje. Imamo još jednu činjenicu, a ona se odnosi na ostvarivanje prava na informiranje. Dakle, nedavno, ja ću reći nedavno, pošto ne mogu se ovog trenutka sjetiti preciznog datuma, nije to ni toliko bitno. Dakle, riječ je o tome da udruga, igrom slučaja ova naša u kojoj sada sjedimo, je bila predložena za, kao jedan od prioriteta, dakle, zbog toga što se informiranje, a to je posebna priča, našlo u malom problemu zbog zakona o privatizaciji, zapravo reću tako kolokvijalno, zakona o privatizaciji medija. Dakle, država je uradila upravo, odnosno odobreni su projekti koji su prema mišljenju Hrvatskog nacionalnog vijeća bili niže na prioriteti. Dakle, to nije mišljenje, to su činjenice. Pa evo možda komentar s tim u vezi. Pa jeste, to je posljedica onoga što sam rekao, znači da jednostavno u ministarstvima u Beogradu ne razumiju manjine. I onda kada smo, to je bio jedan od težih sastanaka, kada je tema bila informiranje, onda smo se, baš kako sam rekao, vrtili kao pas oko svoga repa. Mi kažemo, tražimo i projektno i programsko finansiranje, pa to se raspravimo o tome 2 sata, pa onda baš je Ivan koji je bio sa nama toga dana, rekao da se uvede više, da se napravi višegodišnje finansiranje, jer teško je započeti jedan projekt ili program sa tek jednogodišnjim proračunom, a ne znate što ćete sledeće godine dok ne bude raspisan projekt, dok ne dođu novci. Da oni kažu, pa dobro, pa to već postoji u zakonu trogodišnjem financiranju. Mi kažemo, pa dobro, onda ajde da napišemo obvezu da ćete to raspisivati trogodišnje. Ja kažem, pa to ne može. I tako smo se stalno vrtili u krug, nailazili na jedno apsolutno odbojan stav Ministarstva kulture i informiranja glede bilo kojeg načina prevladavanja problema informiranja na manjinskim jezicima nakon ukidanja regionalnih medija. Tako da je to, takvi modaliteti postoje, o njima možemo pričati. I vjerujem da to nisu preveliki iznosi. Međutim, kažem, vrlo teško je pričati sa nekim ko vas doživljava više kao nekakvu zapreku ili neku prisilu što mora sjediti tu s nama pola dana, nego što je došao da pokuša riješiti probleme. Najveći problem je zapravo bio da čak u nekom, jedan od tih ključnih problema u tim raspravama o tom akcijskom planu bio da se državne vlasti odgovarale, pa to postojeći zakon ne omogućuje. Mi kažemo, mislim da se mi tu našli ne samo da mijenjamo, da smo našli ne samo, da ne pričamo samo o primjeni zakona, nego i o promjeni zakona, pa je čak u jednom trenutku i Mirko Bajić rekao da kaže, hajde donesem akcijski plan za provedbu postojećih zakona i da idemo kući. Znači, dakle, to je apsurd, da, ali... Da, razumijem, dakle, o čemu govorite. Mada i dalje ne razumijem zbog čega je to tako, ali dobro, možda će se to jednom i pokazati u svakom slučaju. Ako vas tješi, ni meni nije sasvim jasno otkud takav tvrdi stav prema manjinama. Kažem, tu su imali tri skupine državnih tijela, su imali tvrdi stav, pored Ministarstva obrazovanja, Ministarstva kulture i informiranja, tu je bio i sekretarijat za zakonodavstvo, koji su imali prilično odbijajući odnos za sve naše prijedloge. Naravno, naši prijedlozi nisu padali sa neba, nego su zaista se kretali u nekim okvirima koji se vezuju bilo za umanjenje stečenih prava, bilo osnovno okvirnu konvenciju, bilo za ostvarivanje onoga što je već postoji u zakonu ili u kom smislu bi trebalo ići možda ka nekim rješenjima. Međutim, jednostavno nailazili smo na zid. Ono o čemu se također može reći je da kažem, postignut određen stupanj ostvarivanja prava glede obrazovanja. Dakle, nije to samo riječ u udžbenicima, i udžbenici su postignuti. Šta je ono što nas još očekuje? Dakle, radilo se i na obrazovanju, bilo je riječ o tome da će biti otvorena katedra za hrvatski jezik, lektorat, dakle, dokle se tu stiglo? U akcijskom planu za poglavlje 23, dakle, ne u ovom akcijskom planu za nacionalne manjine, nego u akcijskom planu za poglavlje 23, kao jedna od aktivnosti kojom se ostvaruje, znači mjerljiva aktivnost, kroz koje se provjerava da li je
da li se ostvaruje, da li je ostvarena bolja edukacija nastavnog kadra. Među ostalim su predviđene i formiranje katedre za hrvatski jezik na Novosadskom sveučilištu i centra za romski jezik pri, no, pri, mislim, Beogradskom, na, pri Beogradskom sveučilištu. Dakle, to je, mislim, jedna od pozitivnih stvari koje smo uveli u akcijski plan, da ne bi bilo zabune. Ima u tom akcijskom planu i nekih dobrih rješenja, mi ćemo svako nastaviti da ih iskoristimo, ovo jedno smo naveli, ima i drugih dobrih rješenja. Međutim, kažem, vrlo, kada su pitanja na krucijalna, tu smo ostali prilično zakinuti. Primjerice, od ono što je bilo pozitivno, uspjeli smo, na primjer, da bude država ta ministarstvo prosvete koje će raditi promidžbu za upis na nastavu na manjinskim jezicima, da li kao cjelokupna nastava, da li kao dvojezični model, da li isključivo kao elemente s nacionalne kulture, i da to bude vrlo mjerljivo, broj plakata, letaka, brošura izlijepljenih po vrtićima ili podijeljenih po školama, tako da, što do sada nije bilo slučaj, do sada je bilo gotovo i zabranjeno agitirati u vrtićima za nastavu na manjinskim jezicima. Tako kažem, ima dobrih rješenja, ali u nekim krucijalnim stvarima smo ostali zakinuti, ali vidite, i akcijski plan za poglavlje 23 je vraćan nekoliko puta. On kad bude usaglašen, ide u Europsku komisiju, Europska komisija daje na čitanje državama članica, tako da se ja nadam da neke stvari koje su još uvijek odbijene, koje su odbijene da uđu, da ja mislim da će na taj način jedan dio tih biti korigiran. Evo, nedavno smo proslavili i obljetnicu prvog saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća. Što se može reći u tom povodu, poslije toliko godina, evo? Da, pa ova godina, dakle prva godina mandata trećeg saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća, jeste zapravo djeluju u dosta složenim uvjetima. Znači, osim ovo što smo pričali, znači pristupanje Srbije Europskoj uniji, akcijski planovi koji čini mi se da su obilježili drugu polovicu ove godine, mislim da nas je, da se nalazimo u nekom trendu snižavanja, odnosno snižavanja stupnja manjinskih prava, odnosno ugrožavanja stečenih manjinskih prava. Jedno je ovo čemu smo rekli, pitanje manjinskih medija, regionalnih manjinskih medija. Ili recimo, na primjer, smo ranije imali dvojezične osobne iskaznice, smo mogli imati, sada više ne možemo, sada nam, jedino što nam je moguće, to je da nam se ime i prezime napiše na jeziku i pismu manjine. I uglavnom ima tu još neki drugih stvari gdje je vidljiva taj neki trend ograničenja prava. Unatoč tome, mislim da smo u vijeću ovih godinu dana uspjeli uformiti, ojačati rad odbora, uključiti neke mlade ljude i na taj način, čini mi se, malo i osvježiti delovanje. Ono što je također karakterizira jeste i, kažem, novi sastav vijeća, gdje čini mi se da nažalost imamo nekoliko vijećnika koji su katkada vrlo destruktivni, znači bez ikakvih konstruktivnih prijedloga, sugestija, nego destrukcija radi destrukcije, što onda otežava djelovanje samoga vijeća. Ali kažem, vijeće kao vijeće jeste institucija, ne sastoji se od samo 29 vijećnika i predsjednika izvršnog odbora, nego i odbora i tako dalje, koji svi onda zajedno radimo. Dosta toga u praksi sada odlučuju i sami odbori, na primjer pitanjima koje su vezane za obrazovanje, pitanja, znači, koje su vezane za, primjerice, pomoć učenicima za domove ili tako nešto, što je, dakle, ad hoc, što nije sustavno, kao primjerice pomoć svima za dotiranje autobusnih karata koje slučaju nastavno Hrvatskom, nego ad hoc stvari. Sada je to prepušteno odboru za obrazovanje da raspravi tu stvari, kako odbor za obrazovanje odluči, tako ćemo
tako ćemo onda i postupiti. Prateći rad, zapravo odvijanje sjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća, može se primijetiti da je, dakle, jedan broj vijećnika, ja namjerno izbjegavam reći oporba, nije to prava skupština, mada jest taj vid organizacije, ali, dakle, trudi se postići nešto, jedan cilj, jer vjerojatno postoji neki cilj zbog toga što je uložena tolika energija. Je li moguće, dakle, prisustvujem tim sjednicama i znam kako to izgleda i zato znam da je izuzetna energija uložena u sve to, je li moguće da bi u slučaju nekakve promjena tolika energije bila uložena i u konstruktivan dio onoga što u svakom slučaju očekuje jednu poziciju, da kažem, jer ja se prosto, dakle, djeluje mi to dosta energično, ali ne vidim zapravo jasan cilj. A vas optužuju, dakle, da ste nelegalan predsjednik i što je znam, dakle, zanima me viđenje čisto, ništa drugo. Pa mislim da je to prije svega verbalni egzibicionizam pojedinih vjesnika ili vjesnica, koje ne mogu drugčije izraziti svoje mišljenje i onda na taj način nastoje privući medijsku pozornost, a moram ipak priznati neke izuzetke, većina njih zapravo ni nema iskustva u manjinskom životu. Da li je to kultura, da li je to informiranje, da li je to obrazovanje, da li je netko iz njihovih članova obitelji išao pohađao nastavu, neki oblik nastave na hrvatskom itd. Znači, većina njih zapravo dolaze izvan zajednice, neki su naravno i u zajednici. I međutim, kažem, ono što je problematično u svemu tome jeste, nije problem nikakva kritika. Problem je zapravo u tome što bez kritike ne može se ići napred. Da li se to odnosi na našu zajednicu Hrvatsku, da li se to odnosi na društvo u cijelini i tako dalje. Znači, vrlo važno je imati oporbu i kritiku koja će kritizirati i tako dolazi do boljih rezultata. Međutim, za ovih godinu dana jedva da je bilo koji konstruktivnih predloga, nego su sve bile, sve bio drugačije ne mogu nazvati nego verbalni egzibicionizam, koji je medijima onda interesantniji nego onaj koji uradi redovno temeljito neki posao i dođe do nekakvog rezultata. Da, pa evo, dakle, imamo, pokrili smo, da kažem, neki način područje informiranja, govorili smo i o obrazovanju. Uporaba materinjeg jezika i pisma, ona je, da kažem, nekako četvrta po redu, mada ne manje bitna, ali po intenzitetu ostvarivanja je tu negdje približno, rekao bih, kultura za sada. Čini mi se da je, što se kulture tiče u manjinskim zajednicama, pa i u našoj, rekao bih da to stvari funkcioniraju, ili griješim. Kod kulture, naravno, stvari funkcioniraju, znači, pazite, pa pogledajte, 90. godina je bilo svega 3-4 hrvatske udruge, Bunjevačko kolo, Somborski nazor, Krančević u Beregu, još ako sam možda nekoga izostavio, znači, ipak poslije odlaska Miloševića sa vlasti, ipak je formirano par desetaka novih udruga. I one djeluju u onoj mjeri u kojoj ima mogućnosti, to dopuštaju. Naravno da je glavni problem su sredstva, naravno da njih nikada neće biti dosta, ali to je nešto što Hrvatsko nacionalno vijeće ne može utjecati. Mi 2 milijuna dinara iz našeg proračuna izravno izdvajamo za pomoći projektima hrvatskih udruga, to je više od 10% našeg proračuna. Znači, ali naglašavam da je to, znači, natječaj, javni. Svi dobiju, dakle. Znači, uglavnom, koliko se ja sjećam, svatko dobije neki iznos, netko dobije više, netko manje, ima više natječaja, tako da glavni problem tu jesu sredstva i ono što smo spomenuli kod informiranja, a to je problem što Ministarstvo kulture ne uvažava mišljenja nacionalnih vijeća, ne samo hrvatskog, nego uopće nacionalnih vijeća, i tu onda ostaju nekakvi kad i začuđujući rezultati natječaja. Imali smo ove godine, čini mi se, dobro, svake godine to ima da se sredstva iz Republike pa i iz pokrajine ne uplaćuju baš redovitim tempom kao što bi trebalo. Neke udruge kulture su možda, pa nisu ostale zakinute, ali možda im je malo kasnilo, čini mi se, pa eto,
problemi u tom pogledu. Da, naravno, to je taj problem, klasičan problem financiranja putem natječaja, znači od kad se raspiše natječaj u prvoj polovici godine, pa dok se sredinom godine donese odluka, pa dok se krene s isplatom, a isplata se vrši sukladno tome koliko novca dolazi u proračun. Evo i mi smo, ona sredstva koje smo mi namijenili udrugama, takođe jednostavno nismo u mogućnosti se do kraja godine isplatiti, jer jednostavno drugi troškovi postoje. Opet kažem, najmanji troškovi generalno jesu takozvani hladni pogon, znači plaće, putne troškovi, komunali i tako dalje. Za to izdvajamo svega 1/3 sredstava, u drugim vijećima, primjerice rumunjskom, je samo na plaće odlazi 70% sredstava. Ali kažem, to je uvjetovano time što recimo grad Subotica nam do sada još nije isplatio godišnju dotaciju, i to onda naravno utječe na našu mogućnost da ostvarimo ono što je, da provedemo odluku o dodjeli sredstava. Dvije stvari se nameću, dakle, bilo je riječi o tome da bi Hrvatska riječ možda mogla biti u problemu upravo zbog novca, ali i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, mada od njih nismo javno čuli da imaju neki problem, ali oni su također institucija koja se financira na ovaj način. Kako tu stoji stvar? Pa, to je, mislim, činjenica, tu su dva problema. Jedan problem će proizaći iz toga ukoliko doista proračun vojvođanski bude smanjen za 40%. Znači, zna se da će to nužno morati reflektirati i na one projekte koji tangiraju manjine, da li su to novine, da li su neki kulturni projekti i tako dalje, zasigurno, ili rad institucije ili organizacija, zasigurno će to imati učinka na količinu sredstava. A drugi moment jeste vezan za, kako je Saša Mirković spomenuo, dijametralno suprotan stav ministarstva, odnosno na pokrajinsko tajništvo za kulturu i javno informiranje glede financiranja manjinskih tiskanih medija. I znači, ono što ja vidim iz toga, da ukoliko dođe do promjene vlasti na izborima u pokrajini, da bi to moglo označiti i nekakvu promjenu politike financiranja medija na manjinskim jezicima. Što će biti od svega toga, vidjet ćemo, da li će doista na koncu proračun pokrajine biti smanjen, da li će doći do promjene vlasti u Vojvodini, da li će, ukoliko dođe do promjene, nova vlast promijeniti nešto, to sad ostane samo u sferi nagađanja, ali mislim da su ovo ti glavni parametri koji, u okviru kojih se mogu kretati naša razmišljanja ka eventualnim promjenama. Tko je u pravu? Imali smo tribina seminar koji je organizirala Udruga novinara Kroinfo. Gospodin Kalman Kuntić, dakle pomoćnik pokrajinskog tajnika zadužen za informiranje, je govorio da u aktualnom zakonu o informiranju postoji, dakle, člana koji govori o tome da upravo, dakle, tiskani mediji na manjinskim jezicima se financiraju na ovaj način na koji se financiraju, dok smo čuli, dakle, ja tvrdim da je to mišljenje, ali nisam siguran, Saša Mirkovića, državnog tajnika, koji tvrdi da se ta politika mora mijenjati. Može li se to mimo zakona, je li to po zakonu ili nije, ili kako to? Pa vidite, zasigurno da će u narednim godinama, ne i posle ovih izbora, nego u narednim godinama, zasigurno da će doći do nekakve promjene u financiranju medija. Već imamo, znači, ovo je sada neki prijelazni period, znači, porođajne muke, prelaska manjinskih regionalnih elektroničkih medija na financiranje. Znači, ostane nam, vjerojatno će tako to i biti narednih godinu, dvije dana, dok se ne ustali nekakav mehanizam koji će ostvariti održivost tih medija. Da, sigurno će doći i do promjene, pretpostavljam, do promjene i financiranja tiskanih medija. Ja osobno sam i kod jednih i kod drugih više za to da se za jedno kvalitetno projektno financiranje, gde će onda kvalitet projekta utjecati i na kvalitetu proizvoda, i gde onda neće biti, ne znam, gde će biti previše novca izdvojeno za nešto za čime proizvod daleko zaostaje.
Znači, ono što je potrebno, to je, znači, uskladiti, znači, zaista... Da se plati ono što vrijedi. Dakle, tako je, tako je, i da zaista imamo taj rezultat, da ne možemo dobijati unaprijed pare i imati jedan broj, ne znam, 10 zaposlenih za posao koji mogu raditi troje zaposlenih. Za troje zaposlenih mogu napraviti takav proizvod. Zato kažem da mislim da će u tom pravcu, da će ići do promjena u načinu. Ja naravno nemam nikakve, naravno, egzaktne pokazatelje, ali ovako mislim da ono što se može naslutiti, da će ići u tom pravcu, to je takvi modeli već postoji u Mađarskoj, takvi modeli postoje već i u Hrvatskoj. E sad, samo što je ono tu problem, problem je sljedeći. Problem je uloga države u svemu tome. Da, baš na to. U Hrvatskoj imate savjete za nacionalne manjine, u kojoj su sve nacionalne manjine, na koje je, kako kažem, bunjevačka jedna kamara novaca, i ona se raspodeljuje po nacionalnim manjinama i za tiskane medije, i za elektroničke medije, i za kulturne projekte itd. Dakle, ne može se reći da nešto od toga, da će usvaliti nešto za projekte, za razliku od recimo nas. Da, međusobno se manjine usuglase koliko ko dobije nekakvu kvotu, koliko pripada srpskoj zajednici kao najvećoj, koliko ostalima, i onda se dogovaraju koji projekti će se koliko financirati. Ovdje nema taj model, znači ovdje je država ta koja u konačnici odlučuje, a manjinska vijeća samo daju mišljenje i predloge koje, kažem, pokrajina uvažava, lokalne samouprave različito, a Republika vidimo da se ne obazira na to. To je, dakle, problem, tu vidim kao problem, ne vidim problem projekta na prelaska problema projektno financiranje, jer u kojem će zaista manjine, to ne mora biti Hrvatsko nacionalno vijeće za potrebe hrvatske zajednice, nego zaista kada su u pitanju manjinski projekti, da tu budu predstavnici nacionalnih vijeća i da se na taj način oni zajednički razmatraju projekte ili ako hoćemo... I odlučuju. Odlučuju, bitno što je bitno, odlučuju. Pa da, i dobro, i samo možda u pola rečenice da ukratko kažem, ovo je vjerojatno ovo o čemu smo razgovarali nas očekuje i u idućoj godini, odnosno, kažem, pola rečenice o planovima i to bi bilo to. Pa, u svakom slučaju, ono što se tiče planova, mi smo započeli ove godine nastavak prijevoda udžbenika koji nedostaje za osnovnu školu, nastavljamo to sljedeće godine, započeo rad na izradi nacionalnih dodataka za udžbenike, a zasigurno će jedan značajan dio posla i dalje biti akcijski planovi nakon što budu čitani u Briselu. Ono ostalo što ja bih rekao da je nastavak politike koje smo započeli prije 4-5 godina i koje su, ja bih rekao, ipak većina pripadnika naše zajednice vidjela kao dobre, kvalitetne programe u onoj mjeri u kojoj naše institucionalne, materijalne mogućnosti to dopuštuje. Naravno da možemo biti bolji. Ono što to znači? To znači da nećemo izvaditi 30% proračuna za našu administraciju, već ćemo izvaditi 60% proračuna za našu administraciju, ali to znači da će onda neki projekti biti ukinuti. Tako da kažem, u svakom slučaju nastavljat ćemo politiku koju smo radili u svakom pogledu. Dobro, evo ja vam se zahvaljujem. Naših 30 minuta je isteklo. Dakle, gospodin Slaven Bačić, doktor, predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća, je bio gost u večerašnjem izdanju Motrišta, emisije u okviru Hrvatske panorame, a koju proizvodi udruga novinara Kroinfo. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti i želim vam svako dobro.